Pozdrav svim čitateljima i gledateljima portala Javno Ba, ovdje iz Veljaka u općini Ljubuški, jedno prekrasno mjesto tu gdje se nalazi Kočuša, a s nama u društvu i slobodno mogu kazati prekrasni gosti, sugovornici, gospoda, najprije naš kolega Žarko Nižić, ex Baba Manda, a tu u našem društvu i gospodin Dražen Miličević, poznati ovdje lokalni pjesnik, koji je već izdao, koliko je meni poznato, jednu zbirku pjesama, a koji je još pored toga napisao gomilu nekih drugih pjesama i koje će, ako Bog da, uskoro, ja se nadam, također ugledati svjetlo dana. Pa evo, srdačno vas pozdravljam i zahvaljujem najprije što ste odlučili se na prisustvovanje u emisiju portala Javno Ba. Evo za početak, Dražene, vaša riječ, koja riječ o vama samima, što možete reći, predstaviti se ukratko. Dražen Miličević, vođem 5. kolo do 71. u drugu školu, 71. godište. Cijeli život bio vojnik, u mirovini, trenutno živim u gradu s roditeljima i to je uglavnom tome. Da, što se tiče same poezije, vaši početci? Moji početci sežu iz 92. godine, južno bojište. Možda treba ovom prilikom spomenuti jednu osobu koja je puno utjecala na dalje moje razdobljeno, zove Ivica Škomor, dečko koji je samo bio u vojsci, s kojim sam napisao svoju prvu pjesmu. To je bilo u Hutovu 1992. godine, mislim da je bio to mjesec šesti. I poslije sam otkrio tu svoju sklonost prema poeziji, kroz godine rata i svega pisao sam tu poeziju. 96. godine sam objavio prvu zbirku. Evo sam malo bio zakazao, zastao, odustao, otišao u Njemačku, mada imam sam materijala za 4-5 zbirki poezije. Nakupilo se dosta. Pokušavao sam par puta ići kod nekih lektora, ali sam izbacivao neke riječi iz konteksta mojih pjesama koje nisam apsolutno htio da se izbace, i tako da sam sad trenutno status quo i traži jednog adekvatnog lektora. Vjerujem da se kroz izbacivanje takvih riječi gubilo ono autoktono u pjesmama i sam smisao. Ja. Upravo to je se gubilo u tom svemu, i tako da sad trenutno apsolutno ne razmišljam nekako. Ali kad nalete neki dobar lektor, bez razmišljanja, to na materijalu. Vjerujete da će biti zainteresirane publike još uvijek, da ima ljudi koji čitaju pjesmu? Vjerujem. Ipak mislim svemo u našem grupu kojemu bliza nas kriza i ostale stvari, ima još ljudi koji imaju smisao. Da. Koliko sam jednače ne pisao. Evo jedna od takvih osoba je zasigurno naš kolega Žarko Nižić, da, koji, pa ja mogu slobodno reći, sve najpoznatije svjetske pjesnike ima u malom prsku. A evo gledam ga ovako dok lista ove vaše pjesme, ovo su neobjavljene pjesme. Ne, to još niko nije pročitao, Žara je bio prvi koji je to pročitao. Da, pa evo Žara za početak, tvoje jedno razmišljanje o našem sugovorniku Draženu kao pjesniku. A Bešinić napisa, pjesnici su čuđeni u svijetu. I doista jesu. Dražen, ja ga zovem Pavlo, opet mi radimo Pavlo. Nadma Pavlo sjeća iz... Ali s Picassom. Ne, Picasso je bio slikar. Pavlo Neruda, pod njemu sam dobiram. Pavlo Neruda? Da, Čileanac poznam, jesu. Ja ću te zva Pavlo. Može. U ovoj komunikaciji. Slažeš se da su pjesne suđenja suđenja? Ne. Sam pomisao na pjesnike da su čuđenja. Da. Spomenuo Pavla Nerudu, moram ti spomenuti detalje srednje škole kada smo učili Pavla Nerudu. Ja sam završio srednju ekonomsku u Širokom Brijegu. Moja razrednica iz tog vremena, Mara Kožu, predavala hrvatski jezik, koji u ovom prilikom ujedno, ako nas bude gledala, a nadam se da hoće, najiskrenije pozdravljam. Učili smo dakle Nerudu i sjećam se vrlo dobro jedan stih u njegovoj pjesmi, kaže: volim je, a ipak je ne volim. I svi citiraju u razredu kako je Pavlo Neruda vrhunski pjesnik. A ja na to kažem profesorici,
kako on sam dok je to pisao očito nije znao što hoće reći, ili je voli ili je ne voli, ostao je nedorečen. Ali samim tim moje shvaćanje je bilo tako da mnogi pjesnici ostanu neshvaćeni, pa je Pavlo na ruku. Jeste li vi neshvaćeni? Pa gledajte, svaki pjesnik je dosigao puno svoje slave poslije smrti. Ja sam bio gost na radiju Splitu, na radiju Makarskoj rivijeri, bio sam dva puta gost na radiju Biokovu Vrgorac, bio sam gost na radiju Ljubuškomu. Jednom prilikom, drugi put da sam bio na radiju Biokovu gost, išao sam direktno u ETR na postavljeni pitanje. I jedna, javi se jedna mlada dama na telefon, govori meni, gospodine Miličeviću, šta je za vas umjetnost? Ja sam ostao pak. Ili pak, ja nisam čovjek od ošteke visoke škole, ja sam stroje bravar, po zanimanju, to sklonost prema pojisem, već sam unaprijed kazao kad sam otkrio. Ja, da ne bi ostao bez teksta, često koristim neke stvari koje citiram. I ja tada njoj kažem stih iz poeme Sergeja Aleksandrovića Jesenjina, Crni čovjek, koja govori, buri oluji svaki božji dan, kad stalno gubiš i kad te nevolje bili, biti prijatelj, nasmijan, najveća je umjetnost u svijetu. Ja ne rekao sam svaka čast. Koga još volite poznati svjetskih pjesnika citirati? Meni je Senjin Tinujević, daleko najjači, mislim. Ne pojmio, mislim, nema im glavna. Recimo, jednom prilikom sam čitao Otto Scholz. Igrom slučaja sam letio njegovu zbirku poezije. Recimo, Kranjčević mi je drag isto, a dubog utisak mi je ostavio Otto Scholz. To se jednom prilikom jedna akcija, mislim da je to bilo Obrovac. 95. godina naišao sam u zbirku poezije. Zagubio sam nekog, znao sam stvarno dosta pjesama, ali žao mi kad tad morat ću nabaviti onaj koji je bilo to pjesnika. Kranjčan mi se grabio. Bez prenca Jesenjin ti uvijek na tom mjestu. Jedan od domaćih Jesenjin, od ovih koji nisu za nas domaći, ali koji su, evo, slušajući vas i kolegu Nižića, udomaćili na neki način ovdje među pjesničkim dušama Hercegovine. Evo, ja držim u rukopisu naslov zbirke. U rukopisu Pavlove pjesme nastale u skorije vrijeme. Mislim da je Neron bio u stanju ovako nešto napisati da ne bi morao spaliti Rim da dobije inspiraciju. I to doista tako mislim. Koliko se ja razumijem u poeziju, a dopuštam se da se razumijem prilično dosta, ovo su snažni i vrijedni stihovi s punom mudrosti. Pablo, Daniel mi je dao otvoren prostor da te pita mnogo što šta, a počet ću ovako. U pjesmi Kroz prozor pominješ riječ ritam dosade. Šta bi to bilo? Ritam dosade. Jedna fina složenica koja mnogo govori. Jel pjesma zove Kroz prozor? Tako je. To je 96. godine napisano kad sam bio u bolnicu knjigom nakon prometne nezgode. Kako ide taj ritem dosade? Zbog čega je dosade? Pogledaj, zamisliš... Pardon, da upotpunim pitanje, da ga preformuliram da bi lakše. Šta se to dešava na ovim prostorima u tvom životnom okružju što stvara taj ritam dosade, jer on je najopasniji. Ritam dosade je taj da ti svaki dan susrećeš ljude koji apsolutno kao da konju staviš neke zenge na glavu, isto razmišljaju, isto pričaju, isto rade, isto se ponašaju, ništa se ne unosi, nikakve novitet u život. Nikakve interesantne stvari koje bi mogle onaj mene zakupirati. To ima veze sa mentalnim stopom, kolektivnim mentalnim stopom i produhovinošću. Imaš 30 ljudi koji žive da. U tom okružju. Par zupčanika koji se uvijek vrte u istu stranu. Na to si mislio? Da. Ritam do sebe. Zapamit ćemo to. Imaš san, Pavle? San. O čemu sanješ? Pa nema baš neki poseban san. Trebao bi imati, mlad. Ne. Nema posebni snovi. Moji posebni snovi se većinom se odnose na, recimo, neku dobrobit za ovo sve ovdje što se dešava, neka veća sila da to da upravi baš onako, jer ja sam možda religiozno odgojen i želio bi, recimo, da bude svima to prvi, evo, vojnik sam bio, a nikad u životu ne bi više uzeo
pušku u ruke i ne bi želio onaj, da se ništa baš u svijetu dešava, ljudi ubijaju jedne druge, da to bude neki, ajmo reći, ono 71. godina što se kupo, oni djeca cvijeća željela i koncert, da se svi volimo, ljudom rockerov. Ima ustok, evo te, da, djeca ustok, cvijeća. Upravo tako. Ali očito u svakom zlu neko dobro, evo, taj sam rat je bio zlo. Zlo. Ali da nije bilo rata, tko zna, Billy Pablo postao pjesnička duša kao što je postao. Ja se nisam... Neko ovaj razgovor ide sa, bez parlamentarizma, tako mora ići izgleda. Ja, jedan tvoj uzor je rekao, nije nesrtan onaj kome se snovi ne ispune, nego je nesrtan onaj ko uopće ne sanje. Ja sanje, da. Zato sam pitao, imaš sanje? Da, imam sanje. A vidi, gledaj, ja se nisam borio protiv neprijatelja, ja se borio sa samim sobom, a neprijatelj je bio zlokumen. To je jedna stara izvjeća. Mislim da je to rekao, nisam na to uslijevo učitelj. Čini mi se da se kroz tvoj pojezi tvoj rat nastavlja. Pa donekle. Donekle. Rat sa glupošću, rat sa papušću, sa zavišću. Pa zašto bi se ja bježao od noga, zašto sam bio spreman dati život? Da. Nikad neću bježati od toga. I ja to ću biti uvijek uvijeno. To je bilo skriveno, pokazano, u nekim situacijama smo to otkriti ljudima, pričati ljudima koji su dostojni da slušaju te stvari. A kod neke ljudi su to zakopa duboko u sebi. Tvoje pjesme govore o tome da si ostao ratnik. Uvijek. To je moje prvo i zadnje radno mjesto. Biti ratnik u ovakvoj konstelaciji odnosa, u ovakvoj sredini, u ovakvoj biosferi je teže nego pucati i vatiti iz vatrenog oružja. Slažeš se? Slažeš se, potom se. Čim najviše ratuješ? Riječima i dobrim djelima. A proti čega? Dobre djela ne može niko, pa dobre djela se niko ne može biti. Može li se glupost pobijediti? Nikad. Glupost uvijek ostaje glupo. Zašto mi to sad u ovom trenutku radimo? Mislim da se borimo protiv gluposti, jer poezija je vrh duhovne piramide čovječanstva. To da, slavno. A ona je potisnuta i danas poete su stavljene u rang osobu i njih nenormalnih suludih osoba. Jer ne mislim da mi sad radimo. Upravo tako, glupost će uvijek biti glupost. I bit će ljudi koji će pričati glupost. Došli smo iscrpljeni, ovdje umorni, sumorni, pričamo o poeziji, to je rat. Da. Rat. Šta je s tvojom dušom? Namjesto dušom. Jesi je sačuvao ili si je... Sačuvao sam je, uvijek je ostala ista. Nisi je prodavao? Nikad, niti ću. Znači Faust ti nije mogao ništa? Ne. Jesenjina obožavaš, on je u mnogim laičkim razmišljanjima suicid. Da. Je li obožava zbog toga ili što je pjesnik sela, recimo? Pjesnik sela. Piše o krab. Da, zašto ne pričam? Obožava ga zbog toga, zato što je volio živjeti za tu poeziju i umrao za tu poeziju. I jednostavno, mislim, nema prijemca na prvom mjestu mjera. Svi pjesnika. Može li poezija umri? Nikad. Nikad. Dok god ima ljudi koji je cijenio, nikad neće umri. Može li se razbuditi? Može li procvesti? A u našoj sredini teži slučaj. Ljudi se zakupio nekim drugim stvarima, to je super. Neimaština, kriza, svega, tako da ljudi apsolutno više nema imena u poeziji. Češ ti danas, današnje vrijeme, ovdje ćeš vidjeti čovjeka da ode, recimo, u bibliotek, knjižar da uzme dvije, tri knjige, znači čovjek. Ovo je po trećem drugim stvarima, kako vratiti rate kredita, kako prehraniti ženu, djecu i tako da to... Je li to opcija? Pa nije opcija, to poezija stavlja drugi plan, ljudi nemaju, recimo da jedno vrijeme to da ljudi imaju neka primanja, solidno, da mogu solidno živjeti, da mogu uživati u svemu tomu. Više bi imao vremena za čitanje. Iz tvoje poezije izvire prvi zaključak. Izvire da si ti raštio sa strahom, da ga nemaš. Ne. To je ogromna pobjeda. Moja najveća pobjeda je to da. Strah je kažu destrukcija koja navodi čovjeka na mnoge gluposti. Vidim u svim tim tvojim stihovima da ga ti nemaš. Kako si uspio da razdijeli? Ne znam, to je životno iskustvo. Malo je to preopširno i zašto bi to puno dublje bi trebali puno više vremena da to sve izgradimo da ti je u potpunosti onaj... Zašto ti je ljubav uvijek u perfektu? Zašto ne probuđeš? Probuđen je. Pazi, ja sam najbolje pjesnik. Mislim na ljubav prema suprotnom spolu, prema ženama. Da.
Ja sam najviše svoje pjesme pisao kad sam bio zaljubljen. Vjerovatno to ne vjerujem. Gdje se izgubila ta ljubav? Ne, kad uvijek, kad bio sretan, sretan ljubav i uvijek zamišljao šta bi bilo kad bi bilo to ono, da izgubiš tu ljubav, tada bi ono dolazio u neku vrstu koju ne bi to nazvao pravcem. I tada su dolaze najljepše ljubavne pisme. Recimo, kad sam bio sam, potpuno sam, kad nisam nikad nisam napisao jednu ljubavnu pismu. Slažeš se s razmišljanjem da su najveći svjetski pjesnici da bi morali biti boemi kao što je bio naš Sting? Ili mogu biti i osobe koje nisu sklone dobroj kapljici? Ne može nije da pjesnik. Ja sam par puta dobio zbirku poezije od ljudi, znam. Jedan je doktor, drugi je recimo na visokoj funkciji, čak i direktor. Apsolutno ne pio alkohol, apsolutno nisam ti još čitati pjesnik. Pjesnik. Smatram da za mene nije pjesnik koji ne pije alkohol. Koji nije bar 80% minimalno, kako 80% svojih pjesama napisao on čini u ne, to ne priznajem. Tada čovjek dolazi da potpuno svoje svijesti i ono budi iz sebe ono najdublje, ono razmišljanje, najemotivnije tada, najjednostavniji i najubeđenije. Kako ćeš ti pisati pjesmu, piješ, dođeš jutro na kavu, tvoj mozak i samo kako ćeš popiti tu kao da se razmišljaš, ne možeš ti to emotivno doživljavati. Emotivno doživljavaš to što zvijezda misli i pijan govori i s tim se sve riješi. Slično je s nama novinarima, sjećam se jedan profesor iz Zagreba nam je govorio na fakultetu do podne pij, za podne piš, kad dobiješ inspiraciju. Upravo tako. Tako je, znači, sa pjesnicima. To je ta sličnost. Mogu se nadovezati. Freud je podijelio, to je revolucija u psihologiji, psihijatriji, psihu na svjesni i nesvjesni dio. U nesvjesni dio se skladišti, zapravo je to nekakva vrsta skladišta. Skladišti se traumatizirani dio života. I između svjesnog i nesvjesnog dijela kaže da postoje neki inhibitori koji koče izazov tih trauma preživljenih u svjesni dio, a što rezultira neurotičnim stanjem, tako da misliš da alkohol otkuči da, te inhibitore i onda... Sve, što ti jezno misli pijem govori, to ti je po meni najtočnije. Ali ja vidiš, mislim, ovo je komplement. Ja mislim da je sklonost ka poeziji dobio samog Boga, njegove svjetlosti na zvrdu. Sad, zavisi kako uzmemo pojme tog. Da, upravo slažem se s tobom. Ili duha sveta. Je, slažem se s tobom. Mislim da svak od nas, svaki čovjek ima neku sklonost prema nečemu, neki dar u sebi. Neko taj dar otkrije rano, neko otkrije kasno, neko ga nikad ne otkrije. Ja sam to imao slučaj, kad sedim sam dobro 22. godine na jednom kamenu, baš u dom. Tada smo napisali svoju prvu pjesmu. Dobro se sjećam te pjesme. To je bilo Kutova, 6. mjesec 22. godine. I jesam stvarno popio sam jedan litar i pol vina, taj Ivica Škomrić, njegov obožavan čovjek koji ostaje ogromno utjecaj. Drugi put ga se ostavio. Malo pomalo kasnije sam počeo i došao sam do toga, gdje sam danas. To je ti rakiju što bi zavio. Rakiju uvijek. Gospodin Rakiju. Može isto rakiju. Pavel. Pokušavam, puno je ovdje pjesama. Ovo je ogroman trud, ovo su me prospavane noći, ovo je trans, ovo je znovi, ovo je... Ti mali da me nisi snimio iz profila zbog moje nosne. I nemoj je rezat ovu miličenicu. Ali jedan me stih odavde bode neprestano. Sloboda nije razlog na žene. Jesi ti slobodan čovjek? Ja sam, kad sam napisao tu pjesmu, mislio sam općenito, mislio sam na svoje iskustvo na rat. Sloboda nije da bi dostigao svoju slobodu kao narod neki. Ne moraš nikada da rupo se sve za ovom. Jedno sam shvatam to kao nogom iz utakmice. Neko je dobio to, neko je izgubio i sa svojim putem može. Sloboda nije razlog na žene. Mislim da tu pjesmu kako čitaš... Pa ti sloboda. Robuješ čemu? Ne, robe je samo svoji narukama. A to ne robujemo svi? Ne. Mislio sam te imaš i stereotipa neke... Ne. ...lažne, površinske, ne vidim. Ne, apsolutno. Gdje se ono otvorio? Otvorio. Da kažeš Bogu da je Bog, Bogu, Bogu da je Bog. Žavi da je... I da glupost pošalješ u neku stvar, a?
Mladost je prolazna, ljepota je relativna, samo je glupost. A imaš li problema kad to radiš? Ne. Od vrhovine? Ne, ja. Što bi imao? Dobro, ako ne uradiš nešto što nije ovdje ustaljeno kao tradicionalna vrijednost, nepisani zakon, znači ti se vrisneš kroz noć. Jer ti je tako došlo i neko ti prebaci, osjećaš se tada sputan. Nećemo ići na trenutne emocije, uopćenito, nisi tužan. Tužan sam kad vidim šta se sve radi, šta se sve dešava u svijetu, ali trenutno, što se tiče mene osobno, mog osobno su trenutno, tako su mene 20. Sredno sam čovjek. Ima li smisla? Ima. Imamo li pravo da mijeti život na ovaj svijet? Ima. Bez obzira koliko je okrutan. Bez obzira koliko je okrutan, ali smatra da neko nema pravo da uzeti život na ovom svijetu. Jer, mislim da su svi pod nebeskim svodom isti. Bez obzira kakve vjere nacije bila. Ima ona pravda. Moraš na jesno što tome reći, ja čekam. Pitaj, žena. Nisi do kraja odgovorio na ovo. Ja čekam. Imamo li pravo donijeti svijet, novi život na ovaj svijet, imamo li pravo praviti djecu u ovakvom svijetu? Praviti čujete. Djecu, pod navodnicima ćeš ostaviti. Praviti djecu, evo, ja sam trenutno, žena mi je trenutno u 6 mjeseci trudna. I mislim da imam potpuno pravo, bez obzira koliko... Znači, upustio se i u to avanturu. Da, upustio se u to avanturu. Bez obzira što se kroz poeziju vidi da poznaješ sam sebe života, njegovu brutalnost, sve brutalnost i ja se spreman riskirati. Jer ja ću biti taj koji će ga učiti na osnovu svog osobnog iskustva nekih stvari na životu. Ti si Pavlo iz Graba? Jeste. Još uvijek. Grab je nevjerovatno živopisan selo. Ima još tu mnogo ljudi koji preferiraju poeziju, pišu je. Još možete zaskočiti Drinovci. Daj mi tri pjesme. Citiraj ono što ja ne smatram kao nekakvu sprdnju i čemu bi se smijao, ali što me veseli. Pjesmu Pace Pilatića, Freda i Mekin, molim. A to, da. Znam zašto. Iz razloga što čovjek u okvirima u kojim jeste sa talentom koji jeste ili nije pokušava napisati pjesmu što je izuzetno cijenio. Kako ono napisao? Ovako. Zašto smo se rastali? Ovo, zašto? Ja sad njega citiram točno onako kako on. Mislila si da te više nikad neću vidjeti. Ali nisi znala. Nisi znala da ću te vidjeti jednog dana u skoro vrijeme i vidio sam te neki dan ispred žmarne trgovine stavljala si mekinje u frezu. Znači, mislio sam na tvoj... Foca ne robuje, onaj rima po svaku cijenu, ne. Oslobađa... Dobar, jer još ta trgovina evo ima besplatna reklama. Šta bi ti kupio, mekinje ili... Pa ja bi nek s njima s kući svinje držio. Pa ili kaže, što kaže Faca, kaže, došao sam blizu tvoje kuće, sva svjetlost je bila upaljena. Mislim da ti je neko bolestan. To je... Kratko li jasno? Kratko li jasno. Hoćeš li ti dozvolit da ja svojom jednom sposobnošću recitiranja, interpretacijom koje pjesme da izrecitiram u... Može. Vjerojatno si ti to jutro ustao sumoran.
nakon autohovne večerske noći napisao sljedeće. Uspavano polje, crknute zore trage, blijedi ostatak noći i poigrava se sa zapadom. Grad u daljini sumorno se smiješi. Kako ovaj vjetar zanosno pleše, ritmom proklete do sada. Nadam se da nije bilo ovaj tako loš. Ovo je tu vrlo jakih riječi. Zašto recimo, kao da to crknute, ne? Crknute zore je trag, jutro, izmaglica. Sunce još izašlo, ali je zora na vidiku. I crknute zore je trag, to je ono, taj period među sunca, pokazivanje sunca i... A voliš period kad se dijeli dan noć? To obožavam. Obožavam. Čudesan prizor. To ne može, mislim, ne može se to usprezničiti. Ono. Ja jednostavno obožavam kiše. To. Ako si pažljivo čitao moje pjesme, vidit ćeš... Vidim da obožavaš onu jesenju dosadnu kišu koja rominja, sipi, umorno, je to melankolija? Nije to ono, to je jedno... Sjeta? Sjeta neka, eto to. To me povuklo u to vrijeme, dok sam bio u ratu, 5 godina, kad bilo negdje na trenu, koji čuke ili tam, bio bi najsigurniji kad kiša padala. Jer sam uvijek smatrao, niko nije toliko luda će doći. Po kiši i po nevremenu to. Uglo sto pod kožu i jednostavno obožavam kišu to. Nevrijeme je to. Ostalo znači kad pišeš. Da, ostalo kad pišeš, na to se provlači puno mojih pjesama. Kažu pjesnici da ne doplače. Doplače ne. Sam Bog. Ali pogledaj, sad ti, gledaj, vidi. Ja kad gledam kroz nebo, vidi, gledam kroz život. Recimo, ta jedna cjelina, kiša, nastaje iz oblaka. Oblak je jedna cjelina. Raspa se na tisuće sitnih kamara. Svak ide svojim putem, pada svak na svoju stranu. Poslije se ponovo skupljaju. Znači, isto u jednoj rijeci. Dariješ na kombinaciju meteorologije i pjesmišta. Ja. I umire skupa, skupa umiru. Znači, rođene zvađanja, skupa, svak ide svojim putem, ponovo se susrećemo. Skupa umiremo, ponovo nekom, da se ponovo budu nekom drugom izvoru. I to je taj cirkus prirode i u biti života. Je li tvoj križ težak? Ne. Bio je težak. Kako si ga olakšao? Olakšao sam na svoje patnje, smatrao sam da imam jednu vrstu svoje pokore koju trebam drati na ovom svijetu. Smatrao sam jednom pokoru, radio sam, samo nisam mislio. Mislim da je rad najbolji lijek protiv svega teškoga u životu. Čak sam otišao šest. Rad moj cigaret. Pa prosto sorry. Skinuo si križ? Jesam. I sad ne nosiš baš... Ali čuvam ga u pričuvi, svaki slučaj, ako bude jednom prilikom će me ga ponovo stavi, znači da je to moj križ na kojeg se navikao. A nisi čovjek ako ne nadovoriš neki križ? Da, ali ja što ostaje svoj križ sa strane, jer on njega poznan, ima otiske na ramenu njegove i njega će bi lakše nositi nego neki novi križ. On je trenutno svoji status quo sa strane. I njega problem nikad stavite na strane. Da ga nisi probacio na državu, da ga država nosi. Ma šta će država nositi? Neće država nositi križ. Evo da pitam to, želje li vam križ opoli i koliko jako? Vrlo jako, samo što mi to ne znamo čitati protumačiti, stvar ovo. Mislim da svaki čovjek ima svoj križ u životu. Neka može, nas neko ne može. Mislim da se svaki, da ti je najlakše u životu, neki period, svaki od nas ima neki teški trenutak u životu, stvarno ima teški trenutak u životu. I svak, kad čovjek se pomeri s tom činjenicom, to ti je taj križ, to vrijeme što sam ja u svom životu proživio, kad sam radio to i to zbog toga. I sad se ja tovarim taj križ na sebe i nosim ga. I zna da će jednog dana morati odložiti, rećeš, Bože moj, to je pokora moja koju sad radi, to je ono, za sve one zlo, ne mora biti zlo, za sve one greške, recimo mane, slabosti, vrne što sam radio u životu, ide slobodno. Samo se zametni i idi. Jesi imao puno grešaka? Pa, imao sam grešaka. To će se najbolje u ovoj pjesmi, on to. On je sigurno odgovorio na pitanje ako mi dozvoli. Ja mi postavljamo. Pjesma se zove Nije mi žao. Kad čitam ovu tvoju pjesmu, obavezno se sjetim jedi pjat. Nori, jedan, da li jedan, da li nade ga ne znam, jedan. Pa pročitaj da li ostali čuju. Pročitat ću je... Nije mi žao. Pokvarene misli tonu u prazno.
svjetlošću neba ludilo me duši. Zar opet pisati mora? O ljubavi ili prazna mi duša? Mnogo puta ljubav sam dao, čak i nespretnoj kuri, neznanoj ženi. I nije mi žao što noćas mjesto krvi tuga teče mi kroz krv. Tuga, krvi tuga, ali da. Kao da se rekao gdje su kapale, kao bi krvi ostala je tuga. Ova je zemlja natopljena krvi, šta misliš o tome? Upravo to. Ova je zemlja od pamti vijeka uvijek bila natopljena krvi. A većinom je to krv ne nevini, nevini duša. Ne. A krv traži krv? Je, krv traži krv. Ili na njoj rastu crveni božuri i ruže? Zemlja kad nametne krv, ona traži uporno novu krv. Ta krv se suši i postaje suva, ubi, treba nešto da je natapa, neka nova krv. Bilo, bez obzira koji to ratovi bili, šta se dešavalo, ali to u biti, kad navikneš na neke stvari, postaješ. Zemlja je postala ovisna o krv. Suve vaše riječi pomalo bezhrabrujući sad. Pa nisu baš da obeshrabrujuće, ja uvijek kažem i mislim, kažem ono što mislim, ono što osjećam, nikad nisam bižao toga. Umire li selo? Selo nikad neće umriti, samo umiru seljaci. Goran Bregović jednom prilikom rekao, nemam ništa proti seljaka, ali brzim seljačima. Ali dobro, nekad je svaka kuća imala bar jednu kravu, neka dvije, neka tri. Kokošinjac, gazda je bio onaj koji ima na tavanu pšenice, koji ima u šalušu žita, u smenjaku svinja, u kokošinjicu kokošiju, u toru ovce i koji je molio Boga za stolom i dao upute šta će ko sutra čeljadi. Danas toga više nema, danas se u sve sela više proda mlijeka, kruha i jaja nego u gradu, u urbanom. Znači, nema ruralnog i urbanog, selo je umrlo pa, šta se dešava? Idem ukorak s vremenom. Šta, postajem urban? Ja. Urbani postajem. A šta ćemo jesti? Znači idemo u zološki vrt da bi vidjeli... Možemo sve uvesti, jaje i mlijeko. Sve ćemo mi uvesti, sve ćemo uvesti. A da? A samo ćemo mozgu već uvesti. Mi mozgu. Ratujemo svako ovo. I onaj koji nešto vrijedi, ima škol, nikad neće ostati na selu. To je žalost. Jel ti žao selo? Ako si jesenjivac. Žao mi je sada, stvarno mi je žao. Ja živim na selu, nema šanse da to napustim. Ne bi da sad neko da bilo u kojem gradu stao, ne bi to otišao sa selu. Ne bi. Ali umire? Nek umire, onda ću umrti ja s njim. Selo ostaje selo i tu sam rođen i tu ću ostati. Znači stihija proti koje ne možemo ništa? Ništa. I ti govorio da tvoja supruga ustane i namirja Ivan, sve kraj sve prvu. Namirja i djecu spremi u školu, zrakova, prusku, vakruta, uništu. Volio pih, ali danas... Ili da ode u prodavnicu, sve to kupi. Kupi i ljubav, kupi... Sve se može kupiti, jel? Sve se može. Može se čak i svaki čovjek kupiti. Svaki čovjek ima svoje cijene. Svaki. To se uvjeri milion puta. A ti nema svoje cijene. Nema, ima. Mogao bi imati cijenu. Ja mislim, kad kaže cijenu, recimo, stavit ćemo taj kontekst, to prisiljen se, recimo, neko ti, evo, recimo, glupost ću sada reći neko, neko to odme, recimo, ženu i dijete. I postaviti neku u cifru, napravi to i to. Znači, mora kupujete, znači da svaki čovjek ima svoju cijenu, zavisno od situacije u kojoj se nađe. Znači, svakoga možeš kupiti, svakoga, zavisno od situacije u kojoj se nađeš. Ali što se tiče mene, ne, teško da imam svoju cijenu, uvijek ću ostati vjeran selu i onomu gdje sam odrastao i što sam doživio i što sam proživio, nema šanse da se selu nikad. U ljubav vjeruješ? Vjerujem. Ne da sam li? Imao uvijek. Imao, niko ne vjerujem. Što nas nestaje pa? Hrvati. Sami smo krivi. Seljavaju, niko više ne želi da se vrati, apsolutno se ne bave pitanjima. Domovine neće da se vrate, kaže, došao, kaže, i Hrvat,
Hrvat, to će dobiti 50 milijuna, recimo, dolara. Nova TV, RTL, nije bitno koja kad ljudi radi intervju sa njim i on dolazi uvodna špica u dnevniku, kaže, no, eto, kaže, žao mi je, prišao da ćeš, nisam ovdje učiti Hrvatski. Tako kad si Hrvat, ali je Hrvat došao, uložio novac, ali na hrvatski jezik priča. Znači, ne učiš gdje su vrijednostima, gdje su te nemaju pojma. Ima jednog rođaka koji ima dvoje djece, žive u Švedskoj. Djeca, 10 i 8 godina. Oboje su rođeni iz Grabarskog porijekla. Djeca mu ne znaju priča hrvatski jezik. Znači, ti svoju djecu ne učiš vrijednostima svojim, ne učiš i hrvatski jezik, zapostavljaš tamo svoje korijene, zapostavljaš domovinu gdje si rođen, sve zapostavljaš svoje. I sami smo krivi za to. Tko je kriv što Hrvati se javaju što da li iz Hercegovine, što iz Hrvatske? Mislim da je to krija politika. Mislim da je to krija politika. Nemaju mladi, završaju školu, oni nemaju nikakve apsolutne perspektive tu. Evo, recimo... Završena biro. Završeno, recimo jedno zanimanje... A ovi što završe Fabus rade tamo gdje bi trebalo ovi što su na biru. Upravo tako. I sve se svodi jedno. Možda griješi, neću griješiti uću. Griješi slobodno, korupcija. Koliko imaš novaca, dobiš taj posao i zbog. Ti možda vrš fakultet, otac, roditelj, nije bitno, ti zajmi novce, neke posudi novce da ti može da je ta iškola. Dođe vrijeme kad ti završi, doktorira se, nije bitno, magistrira. Moraš platiti da bi dobio neko mjesto da radiš. Činjen se to, to bi traži 50 tisuća maraka da bi upali recimo negdje u bolnicu. Znači lovac je na prvom mjestu? Da, lovac, uvijek lovac. U njega je oružje i on puca. Ne lovac, novac. Novac, a? Uvijek. I to je taj problem kod nas. To. Najviše cijene iz razloga što meni ni podaštavaš. Ne. Vinko Ujo izvani Čerčić pučki pjesnik je ovaj... Pisao zbir, čini mi se nešto s kamenom. Kamen pjeva. Kamen pjeva. Malo je lokalna budolecina. Kako je snimio, kako ide njegova pjesma o kukanju svinjske glave u Raštiki? Bez ni podaštavanja te pjesme. Samo čekaj. Daj, molim te. Ako ti tu pjesmu znaš, onda si poeta pod... Varim Raštiku i krmeti u glavu i sanjom jednu divenicu staru. Šta je pjesnik time ti reći? Pa dobro, možda je htio reći kako smo nekad preživljavali, divenica je sastav brašna i krvi, tako je u Raštiku. Ali meni je sad ovdje ovo zanimljivo, znači citirao si Čečela, je li tako? Kažeš da je budaletina, a budaletinu, pod navodnicima budaletinu, ja ću reći... To je od milje, to je eufemizam. Ne, to je prneseno značenje to, ja sam dobar sa njim. To je eufemizam, znači nešto gdje mu ti tepa za to. Uopće grab razlika od drugih sela. Grab je centar svijeta po Čerčilu. Svi da ne tole kod njega. Grab je ovaj Beverly Hills za ovaj... Da, pogledaj, ja samo kažem, imamo 1, 2, 3... Po nevjerovatnim likovima. U Grabu imaš čovjeka koji je napravio perpetuum mobile i neće, da je stvaranje energije iz ničega. Neće u Grabu imaš tipove kojima se ukazuju svi likovi ovaj, sve debiti. Redovno. U Grabu imaš ovaj najbolje filozofe, najbolje ribolovce, najbolje biznismene, imaš najbolje pravnike, mislim... To je zanimljivo, da li je to DNK struktura, neka Y-kromozom, neka čudniša... Ovo što je neka DNK struktura? Što se radi u Grabu? Daj, molim te, ti si najmjerodavniji. Najmjerodavniji. Pazite, imamo, evo recimo, ja imam tri pjesnika, znači, koji su objavili zbirku poezije. Imamo... Da, sve ti u trojstvu. Imamo 1, 2, 3 doktora. Imamo 2, 3 pravnika. Imamo najveći broj gostiona i socijalnih slučajeva po broju stanovnika na teritoriju općine Ljubuški. Znači, mi smo te raznali po sebi. I u svemu tomu... Ne mogu, kako to da kažem? Mi smo drugačije dostavili. Jednostavno, to ti možeš recimo vidjeti doktora koji sjedi sa, što kažu, sa lokalnom penoša, čovjekom koji je niko i ništa. Znači, mi se ne distanciramo od ostalih po naosu naše škole. Ja sam doktor, da bi ja bio doktor, da ište apsolutno poznat, ko znam da si ti lokalni pijanac. A nama je gušt, ti ćeš kod nas vidi policajca i doktora, lokalnog pijanca i narkomana svi ne skupa za isti stol. Jer mi se družimo. I to je ta naša prednost. I niko se ne osjeća superiorni odnosno? Ne, svi smo na istom rangu, u istoj ravnini. To je taj specifikum koji je nama ne poznat. Superiorni su oni koji su vjerojatno najpijaniji. Je. Ma ne bi se složio s tim, Daniel, prosto.
To je frapantno za selo grad. Da, šta je oni ne pivio? Taj dijapazon. Svi piju. Ma svi piju, jer je to način kultura življenja grada. Ali da je taj dijapazon između formalne neobrazovanosti i vrhunske obrazovanosti u njih izbrisan, ja. Nema ovaj distance, oni su ravnopravni, za stolom ravnopravno sudjeluju u svakoj razlogu. Čovjek ide golim traktor, 3 tone kapuna na njemu, parkira pred kafić, sjedi doktor tu, sjedi zubar, sjedi policajac, sjedi tu, rođak Tom Plać koji samo vjeruje alkohol, sjedi recimo rođak Straško i ne zna se potpisati, sjedaju svi skupa i svi nađu neku zajedničku temu. I ravnopravno sudjeluju. Svi borama društva. I uzmaju jedan drugog mišljenje. Da. Ovaj, ja sad čujem neku foru, od tebe čujem vicu, od tebe čujem kako potrebno. Poštovanje. Poštovanje. Znači, nema razlike. Vjerojatno taj doktor od ovoga s traktorom koji dolazi s natovarenim traktorom. To je najjača dopodobština, a negdje otak zgrama potrebno. A ima li milijenja? To majko moja, koji će se sipati. Daj ono što ti misliš, Fadro. Najjača... Možemo Čečića spomenuti mog prijatelja. Da, pa normalno, Čečić ide... Godina je bila gospodnja, mislim, 88 ili 9. Ekipa ti je otišao u Makarsku na mor, tada su bili Gio, Markan, Kićo, Rudo, svi su otišli u Makarsku na mor, subota je bilo. I vratili se nedelje ono ko momci, zabećarili 6, 7, 8 ujutru. I došli ko Čečića odmah, neće ići spati, nego će ići na kuće. I sad valjda vitar puva tu noć i imaju dva kućališta i koja je grana pala dole po kućalištu, znači, tako je poradno. I sad Čečić je usta na balkon, potkuša na njemu, ruke na ogradu i on gore, Čečić, može za kuće, može mom, to je moj gospodin bio. I sad on dođe na kućalište, ide Ana Čečićova žena da i posluši s piće, nosi tasti. On naruče piće i sad kako je palo pali grana, tu kaže ona, ne molim te, možeš omest malo kućalište, znači da možemo bućati. I sad Ana vraća se u kustionu sa tacom i Čečić na balkonu stoji i kaže Čečić, mogaš ti sad malo pomoć bućalište, znaš, da moramo za bućati, a ono da znaš. Isus ti dadne polje, dadne ti žito, posijeti žito, žito ti nikne i ti ga zovem, Isuse, ne mi uskopaj, ne mere tako kaže, znači, sve sam ti dao. Znaš priču njegovim izovima, hrvatsko šilo i... A to je bilo prvo hrvatsko... Munja kao rješenje energetike. Da, on je htio napraviti akumulator koji će gromovi vaćati. Da, munja koji će... Kako je to rješio? Gledam sam na kraju. Nemam pojma, ne znam za taj izum, ali znam za hrvatsko šilo, uglavno to... Kako šilo ide? To ti je oklopno vozilo, šilo, ljudi visine do 1,60 m, izgledalo bi ti kao obično vozilo, ali bi ti imalo točkove dole, točkove sa strane i točkove gore. Znači, ako se okrene negdje na bok, da mora nastaviti voz, znači ne bi se moglo prebiti nikako, ne zapada tu. A Munja mi je rješio ovako, ja ću morati. Ja sam je pitao. I on kaže, meni budalo jedno. Uzmeš nogometne igralište i prekriješ ga ovo. Sačkaš Munju, uzmeš kabel i vodi gdje god hoćeš. Dobro, ono koga nema, nećemo o njemu, vratimo se mi ovim tvojim stihovima koji mene sve više i više valjda u kombinaciji sa ovom mučenicom pale. Kaže, kad me isprate, i ti sa gori, jer ja sam sa gorio zbog tebe. Jeste se gori? Imao te bi još batalje? Imao te to znamo. Jesi vam naprijed malo pauze? Nemo. Jel ti umoran? Jesi. Jesam? Jesam. Ajmo napravi pauzu pa ću ja dirati. Znaš zašto sam umoran? Zato što razmišljam o tvojim odgovorima, a to baš i nije lako jer si zanimljiv, potpuno zanimljiv čovjek. Ili možda Daniel ima neko pitanje? Pa ništa, evo, slušajući ove anegdote iz zgode o Čerčilu, ja bi samo Čerčila pozdravio. Znam, čuo sam djelo od ljudi tu u gradu da nije najboljeg zdravstvenog stanja, a pošto je on i vaš prijatelj i prijatelj svih dobrih ljudi, zaslužuje da ga pozdravimo. Ja mislim, a evo, mislim da nema potrebe za pauzom,
da jednostavno tu ima toliko tog materijala, žara, da ti samo možeš listat, pitat. Samo ja sam... hoće li se naši čitatelji umoriti sve to slušajući? Pa ne vjerujem. Ja sam između sebe i Churchilla napravio jednu analogiju koja je opće prihvaćena. Mislim da je jako zanimljiva. Radi se o tome da sam ja konstatirao da dvije veće političke budale ne postoje. Od mene je Churchill. Dobro, ti izbio budale... Ne, poslušaj. Churchill je ušao u SKU, u članstvo komunističke partije 1991. godine. A ja sam ušao u HDZ 2010. godine. Mislim da stvarno ne zna s koji je manitin. Upravo ti to i govorim. Znači, dva najveća znao. Onda sam ja Churchillu rekao sljedeće. Churchill je moj, to je isto kao da smo nas dvojica došli u neki border puni para. Obučeni, fantastično opremljeni i proberemo prostupke od 70 godina. Umjesto one od 20. Ono što se imam slatko ne smijao i opisovao mi balkansko. Ništa, nastavit ćemo. Dvije političke budaletne smo ja priču. Ništa, ja ću predložiti Pavlu da ovama u duetu napiše. Jel? Može, pa ti samo žara, ali noće poježde, samo se dvije pjesme pročita. Idemo dalje. Ajde još koju, pa da završim. Ali čitaj mi original, nemoj onaj skraćivati svoje riječi, pa si molim. Hoću autentično s mojih pjesma. Nije on, nije on. Daj mi on naočar, zaboravio sam. A? Nije on tak. Daj mi naočar, zaboravio sam naočar i ovaj, ovo je... Ako se ne da čitat, da, ja ću. Ajde, molim te, Daniele. Ne sumnjam da ti imaš... Da nađem nešto. Ne sumnjam da ti imaš... Ja sam zaboravio naočala za čitanje. Iskupke na... I onda riječ koju možda sam i zakrenuo, koju nisam da na... Dobro ovaj... Ovo je očito dio vezan za ljubavne pjesme, o tome smo već govorili. Iz dalje. I da ne ništa ne preće na veći dio. Ide od kraja, ajde počnemo od kraja. Kraja i sad. Jesi počeo pisati od kraja ili spočeo? Ne. Evo među silnim ovim Pavlovim pjesmama ja nađu jednu koja ima poseban naziv, naslov koji jednostavno glasi grab. Sam naslov po sebi zasigurno puno govori. Pavlo će znati najbolje koliko govori, pa evo ja ću pokušati izrecitirati. Nadam se da neću nešto zabrljati. Ozebla mahovina, tijelo ti ljubi, lista nemaš, a vedrinom zračiš. Je li netko slomio ti granu, kojoj djeci slobodu značiš? Jesi li sretan kad se penju krošnjom tvojom krvava koljena? Kaži mi. Jer ponekad padnu i uspiju do vrha voljena. Mahovina više mene ljubi, posljednji list sa mene je pao. Nitko više grane mi ne lomi, jedan dječak ponekad bi znao. Da sam sretan, lagao bih. Na krošnji je krv, ali suha. To koljeno već zaraslo je dječaka što želja biješe kruha. Nemoj tako, uspomeno moja, daleko jesam, ali ja ću doći. Evo sad, čežnja me hvata, da mi je tvojom sjenom proći. Znam da star si, ali izdrži bar jednu granu, ostavi za mene, neću je lomit, kao nekada, pod njom ću
sklopit oči s nene, a ti me pazi, tu ću sniti. U tebi je dio moga duha, za jednu tvoju zelenu granu opet bi bio gladan kruha. Pavle, kad slušaš svoju pjesmu, kad drugi pročita, ono više emotivnije to doživljava nego kad ja to. Znači, ja znam na pamet, svaku tu znam na pamet pjesmu. Ja prvi put čitam, ali isto je ostavila snažan dojam. Inače, volim to tvoje selo, grad, iz puno razloga, jeli, evo, ne znam, mislim ove. Ne znam što ti je dopreći, imaš ti još minuta, pa ćemo da ja izrecitiram. Hajde, izrecitiraj. Ono. Problema je već. Za kraj da izrecitiraš i da završimo na taj način. Reče pijena, dobro. Postavio je zamku taj trenutak, slabost kad lomi grudi ka stišće. Škrta je ulica svjetlost bajna, što usaklo nadu išće. Vrijeme je stil, kazaljka očaj. Svojevoljna stvarnost uvijek muči. Prijedvor je strasti, poklopljene crte, sudbina novu, navik uči. Bistrino smrti od uvijek si znala, zaluđeni pogled sestra ili brata. Oškinut je prozor, dim se slači, mi jugavi rep za mene se hvata.